Božićno vrijeme 2014. godine u Gornjoj Bistri uistinu je bilo čarobno. U posjet djeci smještenoj u specijalnoj bolnici za kronične bolesti dječje dobi stigao je poznati glumački par. Čim su kročili u taj mali dječji raj, vidjeli su nešto što i vama, dragi gledatelji, nije promaknulo. Ovi anđeli trebali su nove krevete. Rečeno učinjeno. Zahvaljujući udruzi RTL pomaže djeci uz neizostavnu pomoć našeg vjernog partnera tvrtke Pevec i brojnih donacija ljudi dobra srca, oni su kupljeni, jer to je ono što im je najpotrebnije. Mali Josip sada uživa. Naša djeca većinom svog života provedu u krevetu i na taj način smo htjeli oplemeniti i poboljšati kvalitetu njihovog života. Projekt je u potpunosti uspio. Mi smo od tih novaca dobili 27 kreveta koji su profesionalni, izvanredni električni kreveti koji se koriste upravo za tako teško bolesnu djecu. Tvrtka Pevec s mnogobrojnim aktivnostima koje kontinuirano provodi kroz iz godine u godinu, daje doprinos zajednici u kojoj živi i radi i da nam je zapravo cilj stvarati i graditi svjesno i odgovorno društvo, društvo koje će biti senzibilizirano s potrebama naše okoline i koje će zapravo shvaćati da smo svi mi jednaki u svojoj različitosti. I upravo to uvažavanje, razumijevanje i poštivanje prava drugog i drugčijeg jedini su način da budemo ljudi u punom smislu. A veselje korisnika i oduševljenje novim krevetima opravdalo je svaku utrošenu kunu. Ovi kreveti omogućavaju razne položaje tijela, jer naša djeca ponekad nisu nikad izašla van iz svog kreveta i onda možete znati kolika je to prednost kad imate jedan ovako krevet koji pomaže i našim djelatnicima da što bolje naprave njegu i boravak djeteta u tom krevetu, a naravno i djeci. Jer Josipov osmijeh naša je najveća nagrada. Bravo, Josip.